Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, dragi moji prijatelji, pravašice i pravaši, prije nekoliko godina Milorad Pupovac pozivao je na paljenje Hrvatske, lijepa naša lijepo gori, i onda se hvalio kako Hrvatska gori. Ja sam te novosti u kojima on to pozivao spalio i zamislite, Hrvatska država, državno odvjetništvo je za mene tražilo mjesec dana zatvor u Remetincu umjesto za Milorada Pupovca. Ali krećemo na stvar. Znači, uhićen je 72-godišnjak koji je namjerno zapalio požar kod Zadra. Objavila je prije 10 dana HINA, a preneli mnogi mediji. Vijest o uhićenju osumnjičenika za podmetanje velikog požara u Zadarskom zaleđu, točine lokacije Opačići u Smokoviću kod Zemunika. Teško se oteti dojmu da je ime i prezime privedenog zločinca osumnjičenog za namjerno podmetanje požara koji je poharao više od 1000 hektara hrvatske zemlje namjerno izostavljeno iz policijskih i medijskih objava, kako bi se u konkretnom slučaju moglo govoriti i o opravdanoj sumnji o najdjelu s elementima terorizma, a ne samo kaznenog djela dovođenja opasnosti života i imovine, opće opasnosti radnjom ili sredstvom zbog čega je 72-godišnjak zadržan u jednomjesečnom pritvoru. Prilikom uhićenja i pretresa hrvatsko redarstvo je kod zločinca pronašlo više komada raznih predmeta podgodnih za potpalu vatre te 7 komada streljiva. Požar koji su danima gasili, heroji iz čak 9 vatrogasnih postrojbi, 40 vozila, 2 kanadera nemilosrdno je uništavao sve pred sobom. Automobile, znači požar, kamp kućice, vikendice, nasade maslina, uginulo je mnoštvo domaćih životinja i kućnih ljubimaca. Ogroženi su bili i životi Roma u lokalnom ilegalnom naselju, na što ovog puta nije reagirao Pupovčev drug Veljko Kajtazi. Slučajno ili ne, veliki požar kod Zadra pometnuo je, kao i mnogi drugi do sada, baš uoči obljetnice pobjedničke akcije Oluja, što se učestalo ponavlja iz godine u godinu. Sad idemo do osobe koja je to napravila. Uhićeni 72-godišnjak koji je namjerno podmetnuo veliki požar kod Zadra je Grujica Višić, lokalni vijećnik SDSS-a. Na izborima čak nije trebao biti biran s obzirom na to da je bio na listi Pupovčeve partije. Bila bez konkurencije i jedina ponuđena na lokalnom području. U dosadašnjim medijskim istupima Grujica Višić je više puta javno hvalio Milorada Pupovca, apelirao na šefa SDSS-a i Srpskog narodnog vijeća i vladajućeg saborskog odbora za ljudska prava i prava nacionalna manjina da pomogne lokalnim Srbima od kojih su mnogi ratovali protiv Hrvatske države u obnovi kuća na račun nacionalnog proračuna. Želimo biti građani jednaki drugima, izjavljivo je Pupovčev vijećnik, a sada pritvoreni piroman Grujica Višić, na čije uhićenje nisu reagirale ni državne vlasti. To se ne odnosi samo na Plenkovićev HDZ, već i na pojedine penavine uzurpatore iz vrha Domovinskog pokreta koji su svoje fotelje zgrabili zahvaljujući opravdanoj radikalnoj kritici SDSS-a, da bi sada s njima prešutno koalirali u Hrvatskom državnom saboru, dok na razini vlade toleriraju podvaljivanje takozvano operativnog programa koje svoje vrsne političke kompenzacije za zločinački plan, zloglasni plan Z4. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati. Znači, mediji šute, Pupovac šuti da njegov vijećnik iz SDSS-a Grujica Višić je zapalio pred Oluju, znači, Hrvatsku. Znači,
podmetnuo požar u Smokoviku kod Zadra. E to se šuti. O tome se ne sme govoriti. O tome policija ne sme govoriti. O tome Plenković ne sme govoriti. O tome Penava i Domovinski pokret ne smo govoriti. Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati. Udba, veliko Srbi, komunisti, Jugoslaveni vladaju Hrvatskom državom. Vi ste glasali za takve. Glasate za njih zato što vam mediji nameću, a mediji su njihovi. Svi mi koji volimo svoju domovinu, mi smo progonjeni. Vidjeli ste Thompsonov koncert u Imotskom. Pišu se prijave zato što se pjevaju domoljubne pjesme. Zato što se nosi barjak HOS-a za dom spremni s kojim smo branili Hrvatsku. A petokraka zvijezda, jugoslavenska zastava, Plenković kaže sloboda i demokracija, to se može nositi. To nema kazne od 700 do 4000 eura. Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, dosta je da vladaju nama Jugoslaveni i veliko Srbi, komunisti, udbaši, bolševiki. Dajte, shvatite već jedan put. Nemojte im vjerovati zašto im dajete glas ili ne izlazite na izbore. Autohtona Hrvatska stranka prava vas educira, govori vam, pokušava vas uvjeriti da vjerujete što se događa, ali vi kao da živite u oblacima, kao da ste u oblacima, vi vjerujete onima koji su protiv vas, koji gaze vaša ljudska prava, koji gaze vašu Hrvatsku. Do kad?